Neovisno je li riječ o dijelu doma koji se koristi kao radni kutak ili je riječ o posebnoj radnoj sobi. Svi trebaju neki, pa makar i mali radni prostor u svojem domu. A upravo za male domove preporuča se namještaj s više funkcija, poput ovog radnog stola. Dok radite, možete ga prilagođavati svojim potrebama, a kad vam više ne treba, možete ga sklopiti unutar police koja dolazi s njim. Ukoliko ne trebate veliku površinu stola za rad, ovaj stolić može se koristiti kao radni, a isto tako i kao toaletni stol. Raspolažete li za radni prostor kutkom, onda će vam trebati upravo ovakav stol. Riječ je o kutnom radnom stolu kojim će se najbolje iskoristiti mali prostor, a da je pritom radni kutak dovoljno prostran. Stol je osmišljen na način da ispod njega imate dovoljno mjesta za postavljanje primjerice kućišta od računala, a ima i izvlačnu policu na kojoj se drži tipkovnica. Unutar stola nalazi se dovoljno spremišnog prostora i upravo zato se ovakav radni stol preporuča za prostore manje od 2 kvadrata. Prostrana radna soba će, osim radnog stola, trebati i popratni uredski namještaj. Ormar s policama trebao bi biti usklađen s radnim stolom, jer tako soba djeluje ozbiljnije. A ovakva niska polica svoje mjesto može pronaći i primjerice ispod prozora. Za dulje boravljenje u radnom prostoru važna je i radna stolica. Ona mora biti ergonomska i udobna. Za kraj smo ostavili još jedan multifunkcionalan komad namještaja. Ovaj stol specifičnog oblika može se koristiti za razne namjene. U ovom slučaju služi za odlaganje knjiga nakon čitanja u udobnom naslonjaču. Međutim, dodate li mu stolac, vrlo se brzo može pretvoriti u radni stol ili stol za igru. S obzirom na to da je stol sam po sebi neutralan, bijele boje s drvenim nogama, stolice, fotelje ili tabureji oko njega mogu biti ovako živahnih boja. Na kraju krajeva, radni prostor ne mora uvijek biti ozbiljan. U veselom uređenju i radni će zadaci biti lakše savladivi. Lesnina, kreirajmo dom zajedno.